Drago u svom predgovoru kaže kako je ponajviše razmišljao kako napisati knjigu da ona bude prihvatljiva, razumljiva, korisna, dojmljiva i studentima i profesorima i djelatnicima odnosu s javnošću i javnoj upravi. To je najteže postići, ali cijenim da je to Drago uspio i uvjeren sam da će ova knjiga biti odličan kompas, orijentir, povoljan vjetar za plovidbu, nemirni morem svakog službenika za odnose s javnošću u lokalnoj samoupravi u BiH, jer kao što je ovdje i politički i svaki drugi život bar tri puta teže i kompliciranije nego svim ostalim zemljama, tako i sa odnosima s javnošću. Hvala lijepo.